Poštovani gledatelji, dobrodošli na hrvatski televizijski program Croatica TV. Dear friends, welcome to the Croatian television program Croatica TV. In today's show, we bring to you. U današnjoj emisiji donosimo vam. O, Gospe Sinjska, Djevo sveta, divno te divno proslavi Bog. Slave te glasi svega svijeta, premila majka puka si svog. Na tebi neba blista se kras, o Gospe Sinjska, budi nam spas. Ko kapi silnog sinjega mora i sitnog pijeska po zemlji svoj, ko šarnoga cvijeća s polja, s gora, tvojih je Djevo čudesa broj. I mi svoj k tebi dižemo glas, o Gospe Sinjska, budi nam spas. Stihovima iz himne Gospi Sinjskoj autora Frante Jadrijevića pozdravljamo vas, poštovani gledatelji i slušatelji iz Sinja, grada na sjeverozapadnom dijelu Sinjskog polja, središta prostrane Cetinske krajine, grada koji je danas središte mnogobrojnih štovatelja Majke Božje, ovdje zvane Gospe Sinjske. Svetkovina je Velike Gospe ili uznesenja Marijina na nebo. Sinj i cijeli ovaj kraj s puno poštovanja, dostojanstva, odanosti, vjerničkoga marijanskog zanosa, svečano časti svoju Gospu Sinjsku. Nakon slavne pobjede nad Turcima 1715. uz pomoć Majke Božje, Sinjani su učinili zavjet Bogu da će svake godine na dan Marijina uznesenja u nebo hoditi ulicama grada Sinja sa svetom čudotvornom slikom Majke od milosti, pred kojom su molili za pobjedu, da će također vitešku igru alku trkati i slavlje slaviti. Ta se tradicija s puno žara i ljubavi prema Gospi Sinjskoj nastavlja već 309 godina koliko je i alke, okupljajući iz godine u godinu sve više vjerničkoga svijeta. Nalazimo se na trgu doktora Franje Tuđmana, kod svetišta čudotvorne Gospe Sinjske, najvećeg, najpoznatijeg marijanskog prošteništa na hrvatskom jugu. Svetištem upravljaju Franjevci provincije Presvetoga Otkupitelja sa sjedištem u Splitu. Ova slika, dakle, koja je prvobitno zvana Gospa od milosti, redovito se nalazi, dakle, u ovom svetištu, a stigla je u Sinj iz Rame prije više od 3 stoljeća, točnije 1687. Možemo reći da ju je Božja providnost na poseban način čuvala. A Hrvati su se stoljećima na braniku zapadnoeuropske kulture i civilizacije oslanjali na Boga i na Mariju, Majku Božju. Otkupiteljeva majka je našim predsima bila pomoć, snaga, utjeha. Najblistavije svjedočanstvo Marijine zaštite u dugotrajnom ratovanju s Osmanlijama u više navrata potvrđena je Marijina pomoć. Upravo takvo je i štovanje čudotvorne Gospe Sinjske, koje je nastalo za vrijeme konkretne borbe, koje je s vremenom, dakle, se ukorijenilo i raširilo Sinjem, ovim krajem, nadaleko. Pomogla ti si svome puku, karno pod Sinjem bjesnio boj, zapisao je već spomenuti Frante Jadrijević u himni Gospi Sinjskoj. Na sam blagdan Velike Gospe i posljednje osmanlijske čete ostaviše Cetinu, nestadoše iz prologa. Očevici su pripovjedali kako se Gospino lice stalo mijenjati kad su se raspuknute zidine počele odvaljivati, a pred neprijateljima se pojavila bijela žena, obasjana velikim svjetlom, koja mi je uljevala veliki strah. Da je ovo bilo njezina, dakle, pobjeda, nema sumnje. I Turci su poslije govorili da su gledali svaku noć u vrijeme opsade kako zidinama grada šeta žena u veliku svjetlost zaodjevena. Vidimo upravo predivnu sliku Majke Božje Sinjske. Povijest čudotvorne Gospe Sinjske stoga nije ništa drugo nego povijest njezinih milosti, što i hrvatskom vjerničkom puku obilno isprosila je Majka Božja, Marija Gospa Sinjska, a on je njoj sinovski zahvaljivao. I danas joj na Veliku Gospu zahvaljuje kroz sliku koja predstavlja, dakle,
Gospu Sinjsku, u biti našu nebesku majku Mariju, čije uznesenje u nebesku slavu danas tak slavimo, ali predstavlja i Kristovu proslavu po njoj. Iva Čurković i Mirjana Živalj solistice su u ulaznoj pjesmi Na nebu se pokaza. Dakle, na misi pjeva mješoviti zbor svetišta Čudotvorne Gospe Sinjske. Zborovođa je već 46. godinu za redom maestro fra Jure Župić. Braćo, Krist uskrsnu od mrtvih, prvina usnulih. Doista, po čovjeku smrt, po čovjeku i uskrsnuće od mrtvih. Jer kao što u Adamu svi umiru, tako će u Kristu biti svi oživljeni, ali svatko u svom redu. Prvina Krist, a zatim koji su Kristovi, o njegovu dolasku, potom svršetak. Kad preda kraljevstvo Bogu i Otcu, pošto obeskrijepi svako vrhovništvo, svaku vlast i silu, doista on treba da kraljuje, dok ne podloži sve neprijatelje pod noge svoje. Kao posljednji neprijatelj bit će obeskrijepljena smrt, jer sve podloži nogama njegovim. Riječ Gospodnja. Draga braćo i sestre, u svetkovinu Marijina uznesenja na nebo u našem narodu skraćeno nazivamo Velika Gospa. Marija je bila velika Božja službenica i suradnica u djelu spasenja, a puninu te veličine doživjela je u svom uznesenju na nebo. Kada Isus jedne zgode govori o veličini Ivana Krstitelja, ustvrdi da nitko rođenih od žene nije veći od Ivana Krstitelja. Ali onda dodaje i najmanji u kraljevstvu nebeskom veći je od njega. U kraljevstvu Božjem čovjek od Boga prima novu, izvanrednu veličinu koju mu zemlja ne može dati. Za Mariju u nebu mi kažemo da je okrunjena. Zapravo to je Božji dar novog života. Kako će to reći apostol Pavao? Ono što oko ne vidje, što uho ne ču, što ljudsko srce nije pomislilo, to je Bog pripravio onima koji ga ljube. Stavimo na ovaj Marijin blagdan pod njezin plašt i njezinu zaštitu naše obitelji, djecu i mlade, starije i bolesne. Zamolimo ju da kao što je bila majkom naše prošlosti, neka bude majkom i naše sadašnjosti i budućnosti. Amen. Dragi Gospini štovatelji, dragi hodočasnici, ovogodišnje slavlje Velike Gospe odvija se ozračju radosti da je Papa Franjo našu crkvu uzdigao na status bazilike. Svečanost proglašenja bit će 12. listopada i sve vas pozivamo na ovo veliko slavlje. A sada želim kratko pozdraviti i zahvaliti svima koji su uzveličali i pomogli da je euharistijsko slavlje uistinu bilo pobožno i dostojanstveno. Radostan sam da mogu pozdraviti monsinjora Zdenka Križića, splitsko-makarskog nadbiskupa, koji je po prvi puta predvodio procesiju euharistijskog slavlja u Sinju i uputio nam svoju očinsku riječ. Hvala, oče nadbiskupe. Pozdravljam i našega provincijala, fra Marka Mršu, kao i sve svećenike kojima zahvaljujem što su slavljenjem svetih misa i sakramentom pomirenja čistili srca i hranili živote mnogih hodočasnika. Zahvalnost i neumornim časnim sestrama, bogoslovima, vjernicima, laicima, ministrantima, a posebno našem mješovitom zboru pod ravnanjem maestra fra Jure Župića i sestrene Mirić, članovima Gradske glazbe Sinj. Danas, kada naš Sinj slavi svoju zaštitnicu, čestitam i srdačno pozdravljam sve vas, drage Sinjanke i Sinjane, sve predstavnike gradske vlasti,
na čelu s gradonačelnikom i saborskim zastupnikom Mirom Buljom. Neka Gospa štiti naš grad Sinj. Srdačan pozdrav upućujem predsjedniku Viteškog alkarskog društva doktoru Stipi Jukiću sa svim njegovim suradnicima, vojvodom Marijom Šušnjarom, alkarima i alkarskim momcima. Iskrene čestitke ovogodišnjem pobjedniku 309. Sinjske alke Juri Domazetu Ložo. Radosna srca pozdravljam sve hrvatske branitelje, sve vojne udruge, sve obitelji poginulih i nestalih hrvatskih branitelja, vojne, policijske, zdravstvene službenike, čistače ulica i volontere. Hvala vam na vašem svjedočenju, služenju te na iskazanoj brizi i ljubavi. Na kraju, s iskrenim poštovanjem i velikom zahvalnošću pozdravljam vas, dragi hodočasnici, iz Cetinske krajine, iz drage nam Hrvatske, neuništive Bosne i Hercegovine, te vas iz inozemstva. Neka Majka Marija usliša vaše molitve i prošnje, sve vas osjete okupljene, posebno naše bolesnike, stare i nemoćne i sve koje nosite u svojim srcima, neka prati zagovor naše čudotvorne Gospe Sinjske. Koli je nevini rajski taj cvijet, što mu se divi sad čitav svijet. Nebo i zemlja klanjaju se i svetlica djevice te. Majkom će postati djeteta troj, u kojem će se objavit Bog. Užigle anđeo silazi k njoj, neka mi bude porječi to. Preuzvešeni gospodine nadbiskupe, draga braćo svećenici, poštovani hodočasnici, poštovani slušatelji Radio Marije Bosne i Hercegovine, dragi župljani župe Stup, sve vas od srca pozdravljam. Okupili smo se ovdje kako bismo dolično proslavili svetkovinu uznesenja Blažene djevice Marije na nebo, našu veliku Gospu. Donijeli smo ovdje pred majku i sve osobne brige, probleme, bolesti, molitve. Gospo Stupska, vjeru nam čuvaj, od zla nas brani, nad nama bdi i moli za nas. Slava Bogu i mir na zemlji ljudima svim. Slava Bogu na visini i mir na zemlji ljudima svim. Tebi hvala, tebi slava, tebi čast i blagoslov, Bože kralju oče. Tebi hvala, tebi slava, tebi čast i blagoslov, Bože Isuse Sine. To je sadržaj naše vjere. Stoga, živeći tu vjeru, zahvaljujemo Gospodinu Bogu za pohvalu što je po Elizabetinim riječima ne samo izrekla zahvalu i pohvalu Blaženoj djevici Mariji, nego što na neki način možemo doslovce na svakoga Isusova vjernika primijeniti te riječi također. Draga braćo i sestre, je tako i naše promaknuće, jer videći njezino uznesenje na nebesa, koje se temelji na Isusovu uskrsnuću i na biblijskom osnisnu u obećanju da će poslije prvine koji je Krist slijediti i oni drugi, vjerujemo da slična budućnost čeka
i svakoga od nas. Stoga, blaženi mi koji vjerujemo, blaženi mi koji se nadamo, blaženi mi koji po zagovoru blažene djevice Marije na nebo uznesene želimo da nam se život samo promijeni, jer se ne oduzima, već da ga nakon budućega usnuća nastavimo zauvijek zajedno s blaženom djevicom Marijom, zajedno sa svim svecima za koje vjerujemo da jesu na nebesima. Samo je jedna Marija, samo je jedna i to se zna. Ne trebam nikog osim nje, kada imam nju, ja imam sve. Kad je teško imam nju, svoju milu Mariju, da u dobro vjeruje, Mariji zahvaljuje. Samo je jedna Marija, samo je jedna i to se zna. U srcu mom i srcu tvoj, u srcu njenom naš je dom.
Cromark Media Inc. Production donosi vam na Omni 1 kanalu hrvatski televizijski program Croatica TV, koji sada možete gledati u Ontariju 3 puta tjedno. Subotom u 12:30 poslijepodne, nedjeljom u 7:30 navečer i u srijedu u 9:30 navečer. U Alberti svakog četvrtka u 7:30 ujutro. U British Kolumbiji svake srijede u 2 poslijepodne. Širite naš hrvatski program među svojim prijateljima. Slušajte radio program Hrvatsko srce. Subotom od 9 do 10 ujutro na 530 AM. Voditelj programa Vlado Miljan. E-mail radiohrvatskosrce@gmail.com. Telefon 416 580 8050. Svake noći Boga za te molim, pivajući kamenu i drači. Croacio, kamater te voli, umorna si, samo mi ne plaći. Sve ću pisme pokloniti tebi, sve đardine neka mi te kite. Croacio, iz duše te ljubim, ja te volim ka i mati dite. Croacio, iz duše te ljubim, ja te volim ka i mati dite. Toliko od nas, dragi gledatelji, imajte ugodan dan. Thank you for being with us.